Taj utjecaj Srbije u Crnoj Gori je sve jači i jači i to definitivno ne pridonosi stabilizaciji cijelog ovog prostora. To pokazuje da Hrvatska mora razmišljati kako da ojača vlastitu poziciju, da što manje ovisimo o drugima. To konkretno znači jačanje vojske i tu upravo možemo vidjeti što je politika HDZ-a napravila. Dakle, od nabave Rafala koje nam omogućuju da imamo najjače ratno zrakoplovstvo od Njemačke do Grčke, od nabave oklopnih vozila Bradley, borbenih helikoptera Black Hawk, a bit će i dalje investicije u protuzračnu obranu, ratnu mornaricu itd. To pokazuje koliko je HDZ-u vojska prioritet, koliko je HDZ-u sigurnost prioritet i koliko se puno napravilo u ovom mandatu ako usporedimo s prethodnim. Samo se sjetimo vrijeme SDP-a kada su ulaganje u vojsku bila na rekordno niskoj razini, kada su migovi slani na remont u Ukrajinu pa su se vratili u gorem stanju nego su došli i tu se vidi tko zapravo razmišlja o nacionalnom interesu, tko razmišlja o sigurnosti Hrvatske, a tko o nekim drugim stvarima. Dakle, s jedne strane minimalno ulaganja, praktički nikakva na apsolutno najnižoj razini u povijesti, neuspješan remont migova, dok s druge strane imamo najjače investicije u Hrvatsku vojsku nakon Domovinskog rata, nabava Rafale i svih ovih drugih oružja koje smo već napomenuli. Druga tema, naravno, energetska sigurnost, ona je danas možda i najvažnija. Da je bilo po SDP-u, mi nikada ne bismo izgradili LNG terminal i danas bismo bili u vrlo, vrlo lošoj poziciji. Upravo zahvaljujući politici HDZ-a, a ja sam bio u Saboru kad smo donosili zakon o LNG-u, mi smo se doveli u poziciju da je nas ipak ova energetska kriza udarila puno manje od drugih država članica EU. Da pače, postali smo energetsko čvorište Srednje Europe i naš geopolitički položaj sigurno jačao, pa je to se vidi u mnogim stvarima i u pregovorima s drugim državama i u našem položaju s Europskom unijom, koliko je sada Hrvatska i zbog toga snažnija i utjecajnija, baš zbog te dugoročne politike HDZ-a koja je tada provedena na takav način. S druge strane, opet sjetimo se SDP-a, sjetimo se da se Mirela Ahmetović tada maltene vezala kako bi spriječila izgradnju LNG-a, da je SDP učinio sve da sabotira izgradnju LNG-a. U Saboru, kad se izglasavalo toga, nisu glasali za LNG, na taj način su opet, kao i mnogo puta do sada, djelovali protivno hrvatskim nacionalnim interesima. To, nažalost, nije ništa novo, to je nešto na što smo njih navikli. Sjetimo se samo glasanja o pravu veta, gdje je SDP glasao direktno protiv hrvatskih nacionalnih interesa, dakle glasali su za ukidanje prava veta u zajedničkoj vanjskoj politici u području poreza i proračuna i to je pokazalo koliko SDP zapravo jedno govori, a drugo radi, koliko je njihova politika pogubna. I kao što sam već jednom rekao, dakle, s jedne strane HDZ koji brane nacionalne interese, koji ulaže u ključne sektore važne za nacionalnu sigurnost, da s druge strane SDP koji ne radi ništa od toga, koji sabotira važne projekte za nacionalnu sigurnost i za samodostatnost Republike Hrvatske i koji direktno u institucijama EU radi protivno nacionalnim interesima.